si počeo? Što se tiče europskih fondova, generalni stav hrvatske publike pri ulasku u Europsku uniju bio je tamo negdje u Njemačkoj ili u Bruxellesu stoje vagoni novaca, kad uđemo to će doći ovamo, mi ćemo to dijeliti i prekrasno ćemo živjeti ever after. To se naravno nije dogodilo, niti se to moglo dogoditi. Ono što se jest dogodilo da smo izgubili ponešto vremena. Nismo izgubili novce, ima pravo gospodin Mimica, novci stoje tamo, ali smo izgubili vrijeme. A korištenje novaca u vremenu jest uspješno poslovanje. Izgubili smo 1,5 godinu na pripremi softvera, na našoj pripremi, kao da nismo znali da ulazimo u Europsku uniju i to je šteta koja je nanešena Hrvatskoj koju će trebati u skorom roku ispraviti. Hvala. Što se tiče europskih fondova, generalni stav